I to je rađeno namjerno na licu mjesta. Ja mogu biti u zabludi i napraviti nešto pogrešno, pa ispričati za to, ali potpuno jasno da nešto što je rečeno prije 4 godine za frekancije. Kad sam rekao u Kninu pred cijelom hrvatskom javnošću da je premijer govorio ono što sam ja htio čuti, jer bi to isto bilo jednako toga dobila Krupića poziv. Istraživački novinar, krenimo redom. Također je premijer poslao pismo u kojem je odbio sjednicu Vijeća za nacionalnu sigurnost i rekao da će me kada svi ljudi budu ispunjeni obavijestiti o mogućem terminu. To je lijepo od njega, međutim o terminu ne obavještava on, nego se dogovaramo, možemo nazvati kako sam ja nazvao njega kada je došao do tog napora, jer ne može preko dopisa i preko medija znači koji će biti temni sastav. Vi će kad se dogovaramo, kao i mnogim drugim važnim stvarima za državu. Druga stvar, rečeno je u tom pismu da se Vijeće za nacionalnu sigurnost neće i ne može održati zato što prije njega mora zasjedati koordinacija za sustav domovinske sigurnosti. On za to ne odgovara, ali Boga mi na tom humusu i gnoju on rastao. Kada su ljudi, konkretno iz istog tog miljeja, na javnoj televiziji, dakle ne na sastanku koji je trebao ostati zatvoren, koji su u stvari njegovi savjetnici, snimili s namjerom da meni naškode. Kada sam na javnoj televiziji iz usta jednog od tih ljepotana čuje da je moj otac bio ambasador Jugoslavije u Parizu, kada je ubijen Bruno Bušić, 78. godine, to je jedna monstruozna izmišljotina, na to ne reagira ni televizija, najmanje Plenković, koji se s tim istim ljudima dan prije dan kasnije slika. Bio štićenik u svim državima. Gospodin Plenković je da, na temelju lažne dijagnoze anemije, krajem 80-ih izbjegao služenje vojnog roka koji bismo svi mi rado izbjegli. Jako rado. Ja konkretno ne znam nikoga iz svoje generacije koji je to uspio, a bilo je bogami ljudi sa dioptrijom koji su skoro štap nosili, jedan dečko sa epilepsijom i jedan invalid koji znam nisu ništa u vojsku. Djeca i sinovi, najveći komunistički glavešina, to naprosto nisu mogli izbjeći, tih, u mom slučaju 13,5 mjeseci izgubljeno vremena, gdje se budala na ograničenim tipovima, moraš ponavljati taj pod nezazarije, mislim da si u Zagrebu bi bilo gdje drugdje. Dakle, to su mogli samo povlašteni. Raspustili sabor, raspisali izbore kad im je odgovaralo. Dobili su te izbore sa većinom, legalno, mizeran broj glasova, ali to je očito slika Hrvatske danas. Da ljudi ne žele izaći na izbore. I sve je po pravilu. Kao što je po pravilu kod američkog predsjednika odabere manjina američkih građana. I to se zove demokracija. A to su pravila. Pravila treba mijenjati. Pa i ova pravila u kaznenom zakonu postoje. Dakle, godinu dana plus godinu dana za sva uskočka dijela i kontinuirana rasprava, nema majice da to traje 7 godina. To se namjerno radi. To je alibi suđenje i alibi tuženje. Onda državni odvjetnik, a doći je državne odvjetnike, izjavi prije tjedan dana u Saboru nekakav tip nikad vidio, ne znam kako se preziva, ali se pamtim stavio od svoje, da nisu političari ti koji pune Remetinec, nego mi iz USKOK-a. Isuse i Marije. Pa ne zanima mene Remetinec. Mene zanima služenje kazne zatvora, temeljne pravomoćne presude u bilo koji drugi ustanak. Pucnjemo sa Markovog trga. Po meni jedini razlog da se ne objavio bio taj da se vidi kako u stvari policija zapostavljena i zanemarena. Ano treba staviti ljudi s drugim cijenima. To u lijevoj strah. I to sam mu rekao u telefonskom razgovoru. I to ne je jedno, rekao sam mu, citiram, vlada nije kuća ljubavi. To je vlada. Pred njom mora biti red i sigurnost, ali džaba. Dakle, šta je rekao gospodin premijer? Rekao je da je razgovarao sa državnim odvjetnikom, za to potrebno keferić organizirao, da se ne može nešto u jednoj rečenici, ako je samo to. Hoće li objava tih ružnih slika koje se objavljaju u svom svijetu, da se razumijemo, to nije nikakva dilema, utjecati na istragu protiv koga? Protiv mrtvog čovjeka. Čovjeku, čovjek su. Dakle, tu DORH više nema nikakve prste. Njega neće.
Što bi Andrej Plenković trebao po vama napraviti i reći, učiniti da ta rasprava ne prestane? I pitanje je još jedno, to je hoćete li dalje inicirati na sastanak s njim? Na sastanak, da se sve. Ali, dakle, to ovisi o njemu. Ja sam pozvao i intonirao sam to pismo na način, dakle, pazit će šta, znam koliko je on taš čovjek. Dakle, on će, on kaže da će on saznat nešto, ne može. Dakle, ja predsjedam vijećem za nacionalnu sigurnost, na kojem sam zadnji dopustio da dođe i ministar turizma, gospođa Alenka Marković, na vijeće za nacionalnu sigurnost. Dakle, to je uz dužno poštovanje prema Marković lakardijak, ali kako je bio prvi sastanak, htio sam pokazati dobru vjeru, bez obzira što imam puno iskustva o tome, što su mi sami kad se rekli, pa nemoj to dopustiti. Zašto ne? Da vidim. Dakle, da vidim gdje je kraj te šara. Predsjedao sam vijećem na način da uopće nisam predsjedao. Samo da premijeru dam na važnosti. Znam kako je to bilo u vrijeme moje prethodnice, strogo formalno. I bit će u buduće i ovdje.